Badmintonski klub Dubrovnik u Zagrebu je igrao u 6 konkurencija, a nastupilo je ukupno 7 članova. Najviše uspjeha ostvarila je Barbara Janičić koja je osvojila 2 medalje. Najbitnije od svega je seniorski dio gdje je Barbara odigrala fenomenalan turnir i pobjedila sve i prvom steljice, sve živo i evo osvojila. Ja ne sjećam se zapravo da smo ikad osvojili u ženskoj konkurenciji u seniorskom prvom mjestu. To je prvi put ikad nam se dogodilo. Nikolina Kabičak je u istoj konkurenciji osvojila 8. mjesto, a Lukša Zlošilo u seniorima pojedinačno 6. te Marin Šučur 17. mjesto. Karla Vuletić bila je 5. uzrastu do 13 godina, te 9. u konkurenciji do 15 godina, u kojoj je Lučija Galjer ostala na 5. mjestu. U konkurenciji do 17 godina Marko Janičić zauzeo je 4. mjesto, a Lučija Galjer ukupno 7. U kategoriji do 19 godina Barbara Janičić osvojila je 5. a Marko Janičić ukupno 8. mjesto. Mi smo zadovoljni obzirom na sve cijelu situaciju i kako je sve bilo. Mada mi se ne možemo stvarno poželiti. Mi smo trenirali Gruške u školi cijelo ljeto i bilo nam je stvarno super. I evo, ovim se putem zahvaljujem ravnateljici Vedrani koja nam je izišla u susret i spasila nas skladišta preko ljeta. A tijekom ljetne škole badmintona u klub je stigao veliki broj novih članova. To je dobra vijest, a i loša vijest. Dobra je zato što je to divno što nam se 16-17 novih klinaca upisalo u klub i povećalo nam popriličan broj, a loša vijest što smo konačno nakon 20 godina dobili uvjete, popodnevne uvjete ću reći, ne jutarnje, jer ujutro naravno se ne može u školi trenirati, popodnevne uvjete u novoj školi, osnovnoj školi Montovirna, i ovdje se podsjetim također zahvaljujem ravnateljici i Đivu Brčiću koji su nam izišli u susret. Međutim, zbog epidemiološke situacije niko naravno ne može ući u školske dvorane, pa smo sad primorani opet trenirati u skladištu sa novih 17 djece, što je zapravo pretvara trening u lagani kaos. Barbara Janičić i svim članovima čestitamo na izborenim plasmanima u Zagrebu. Obzirom na uvjete u kojima treniraju, njihovi uspjesi su tim još veći.